Ja sam Vesna Hrkač i ja sam vlasnica knjigovežnice 1924. Unuka sam osnivača Pavla Danilovića koji je u ovoj kući, na ovome mjestu, te godine osnovao svoju knjigovežnicu. Ja sam treća u obitelji koja je naslijedila taj obrt i jedino je osnivač obrta, dakle moj djed, bio knjigoveža, a mi ostali smo nasljednici i vlasnici knjigovežnice koja evo na ovom istom mjestu posluje već 92-3 godine i ja se nadam dalje da će poslovati i nastaviti tu tradiciju. Osnovna djelatnost je uvez knjiga, svih vrsta knjiga. Najstarija knjiga koja je ovdje popravljena je jedan rječnik latinskog jezika koji je bio iz 16. stoljeća i mi smo ga restaurirali i popravili. Isto tako restauriramo knjige koje datiraju iz 19. ili 20. stoljeća, tako da izlazimo mušterijama u susret da knjige koje se kod nas ponovno uvežu, budu restaurirane, mogu se s njima i koristiti, znači imaju uporabnu vrijednost. Svi naši zaposlenici su uglavnom dugovječni kao i ova knjigovežnica. Glavni majstor je došao kao šegrt, znači bio mu je 18 godina kada je došao u knjigovežnicu i do godine, znači 17. će biti 50 godina da je u ovoj knjigovežnici. Imamo strojeve iz 19. stoljeća koje je moj djed kupio 24. a još dan danas rade i mislim da će još barem toliko izdržati.